I Jester Aja, Balkanac ovdje, a danas pravimo jedan od mojih najtraženijih klipova, a to je dijelovi Mirage mape, naravno na CSGO. Ja sam tek ustao, zato mi je ovakav glas, tako da ono da počnemo. A, kao što sam rekao za Dust 2, znači samo trebate da razmišljate, ne morate sve da pamtite. A, znači, stvarno nešto ima logike, kao na primjer ovo ovdje, se zove Trash. A naravno ima ovaj Trash Can ili Kantan, tako se Kanta kaže na engleskom, znači, ono, logika. Onda ovdje, ovo se zove ticket, vidite, piše ticket sales, kao ono, za prodaju tiketa na mala kućica. Znači, samo treba malo da razmišljate i sve ćete da skontate. Također, ako nešto ne možete da se sjetite kako se zove, na primjer, ako neko ovdje, i sad vi hoćete njima da objasnite da je on ticket, a ne znate kako se zove, kažete, CT lijevo. Znači, CT lijevo, on će ovdje doći, pogledat će lijevo. Znači, sam trebate malo da budete deskriptivni i sve će bude ok. Znači, sve će ove dijelove govoriti i na našem i na engleskom. A naravno, većina vas zada zbog engleskog. Tako da, počnemo. Kao što sam rekao, ovo ovdje se zove trash. Znači, kada ovdje stoji, onda je trash ili tikanta. Ovo ovdje se zove ticket. I na našem tiket, što da ne. Onda ovo ovdje se zove palm. Ovdje, zbog palme. Znači palm. Onda ovo ovdje se zove... Znači možete reći ono fazon site, a možete reći i danger box. Kao ova kutija za opasnost zbog ovih sranja. Danger box, a možete znači reći site. Ili, nemam pojma kako god. Onda, ovo ovdje se zove triple box ili ti triple stack. Ja ga zovem triple box, mada je triple stack malo originalnije zbog ovoga, kao stack je kao poredano nešto, naslagano. Zbog toga baš triple stack. Onda, ovo ovdje je firebox ili ninja. Većina ga zovu ninja, ali ima neki koji ga zovu firebox. Znači, onda ovo ovdje, pošto se ono, ajde, prvo ćemo odavde, ovo ovdje je under palace, znači ispod palate, under palace, ili under balcony, ispod balkona. Onda kad se popnete ovdje gore, imate ovo ovdje je balkoni, znači ovaj ovdje balkon. Onda ovo, oj miša, bog te mazu. Onda ovo ovdje je balkoni, ovo ovdje je palace, znači palata, sve, odavde do tamo. Onda da nastavimo dalje, idemo ovako i prelazimo u T-spawn, znači ovo sve ovdje palata. Onda ako se popne ovdje gore, s ove strane ili čak i s ove strane, oj bože što me miša, s ove strane to se zove T-roof. Znači, ti krov na te spawnu, ti roof. Onda idemo, ajde ćemo ovdje. Znači, ovo ovdje je sve ti spawn, naravno. Onda, ove stepence se zovu ti ramp, ili samo ramp, rampa. Onda, ovo ovdje, znači, ako je gore ili ako je ovdje negdje, se zove Tetris. Onda ovo ovdje je sandwich, znači kad stane ovdje između. Onda ovo ovdje je stairs. Neki ga zovu e-stairs, ali znači kažete e-stairs, znači na sajtu A, stepence, nebitno. Znači, stepence. Onda ovaj ovdje prostor. I ovdje ako je, ili ako je ovdje negdje, se zove jungle ili ti džungla. Znači jungle. Onda čim uđe ovdje je window room zbog ovog prozora. Kako se kaže prozor? Window. The window! The window. Znači window room. Ovdje. Onda ćemo ići ovuda. Sam kad mene više ne bjeba, ovo super bi bilo. Ovo se zove underpass. Underpass. Znači... prolaz ispod, a i na našem se kaže isto, tako da mislim ono kako će reći underpass, jebi ga. Onda ovo se zove ovdje, ovdje,
se zove Boost, naravno i zato što se ljudi boostaju ovdje, idu gore. Onda ovo ovdje se zove Mid, ovo je sve, znači ovdje Mid, Middle, kako god. Onda ovo ovdje se zove Chair, iz očiglednih razloga zbog stolice, znači Chair ili stolica. Onda ovo ovdje se zove Water ili ti voda, isto zbog očiglednih razloga. Onda ovo ovdje, znači možete, ovo ovdje je otprilike sve top mid, a kada je ovdje iza ovoga sranja, kada se uštaka ovdje ili nešto nebitno, se kaže kart, ili ti ova kao, kako se tu kaže na nešto, kolica, nije kolica, ne znam, uglavnom, jeste kolica, znači, eto, ovo je kolica. Onda ćemo ići ovuda, ovo je T balkoni, znači u T spawnu balkon, ovdje. Ovo uvijek volim da razvalim, ne znam što. Onda nastavljamo vam dalje. Ovo se zove Stairs ili Underpass Stairs. Onda ovo ovdje se zove Stove. Ne znam kako se kaže, Stove valjda, ja Stove. Kao zbog ove pećnice, znači Stove. Onda sad možete na našem da kažete peć ili kako god. Ovo ovdje je naravno Apartments. Apartmani, znači bi apartments ili samo apartments. Onda ovo ovdje je van ili ti ovaj kombi iz očiglednih razloga, naravno opet. Ili ako ste ovaj čića pa kažete car isto, ali eto. Ovo ovdje se zove cat corner ili čošak na kratkom, kako god, znači ovo ovdje. Onda ovo ovdje je site, naravno. B site, logično. Onda ovo ovdje iza je bench, što znači klupa. Naravno je opet iz očiglednih razloga. Onda ovo je ovdje e-box. E-box. Znači mi ćemo ovdje. Ovo ovdje je sve kitchen ili market. Znači zavisi kako ja ga zovem kitchen, neki kažu market. Tako da ono. Onda ovo je naravno kitchen door, isto zbog očiglednih razloga, zbog vrata, znači vrata od kitchena, kako god na našem. Onda ovo ovdje je kitchen window, naravno, jer moram da govorim da iz očiglednih razloga, zbog prozora. Znači na Miražu stvarno ima dosta ono dijelova mape, ali su svi ono, imaju smisla, nije ništa, nešto bezveze nazvano, znači sve ono nazvano iz razloga. Onda ovo ovdje je catwalk, znači ko na dustu isto imamo catwalk. Ovo ovdje vamo je cat, znači odavdje negdje je cat. E, ovo unutra vamo je leather room ili ti kako se kaže, soba sa ovim merdevinama, znači leather su stepenice, leather su merdevine i onda zato je nazvano leather room. Ovdje i onda kad na primjer ovdje možete da kažete ispred leather rooma ili kako god. I to bi otprilike bilo to. Znači to su bili ovi dijelovi Mirage mape. Uskoro će biti dijelovi Inferna i možda još neke mape ako budete tražili. I sjetio sam se, zaboravio sam da napomenem dvije važne stvari. Ovo ovdje su City Stairs, znači čim sam krenuo, odmah sam sjebo, odmah sam krenuo vamo, zaboravio sam na ovo. Znači City Stairs ili CT stepenice, naravno zna se što. I ovo je jedna od najvažnijih stvari koju svi prozivaju, kako već, znači konektor. Ovo ovdje, ova soba, nije soba, ovaj kao tunelčić mali je konektor. Ili ti nanaš kad se poveže, se prevodi povezivač. Pod navodnicima. Znači povezuje mid i a site. Tako da po drugi put to bi bilo to. Ve. Zar jezik među zuba, tako? Z. Malo gore još više. Z.